Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti o glavnim uzrocima jedne vrste bolesti koja se naziva anemija, posljedica nedostatka željeza u samome tijelu. Mi kada govorimo o ovoj vrsti bolesti oboljenja, izuzetno je učestala, specijalno kod same ženske populacije, i mi kada govorimo o anemija usred nedostatka željeza, prije svega dolazi do problema sa nečim što mi nazivamo hemoglobin. A hemoglobin je onaj crveni pigment koji daje onu crvenu boju našoj krvi i specijalno je sastavljen naravno od samih proteina, a da bi se taj protein ili hemoglobin uopće mogao napraviti, nama je itekako potrebno željezo. I ono što se događa, dakle taj naš hemoglobin putuje naravno i dio je samo naše krvi, dolazi u naša pluća, spaja se taj hemoglobin sa kisikom i onda putem našega tijela i organizma kisik adekvatno dolazi u naše dijelove tijela. Međutim, posljedica ovih uzroka koja vam bude malo kasnije nabrojao, itekako potencijal velik je da nastane sama ova vrsta anemije. Još vam unaprijed napomenut ću, sljedeći tjedan ću vam govoriti nešto više o najboljoj prehrani ukoliko imate upravo problema sa anemijom usred nedostatka željeza. A što zapravo potencira da vi imate ovu vrstu problematike? Apsolutno sasvim je jasno, biti će vaša prehrana. Prehrana u kojoj imate manjak željeza, imate specijalno manjak vitamina B12, vama je ključno za proizvodnju ovih crvenih krvnih stanica koje se naravno nalaze i dio su naše krvi. Dakle, hrana, loše namirnica, loša prehrana koja u velikom manjku kroničnog tipa su nedostatak željezo i vitamin B12. Rekli smo, jako su bitni za samu krv. Na drugom mjestu ću vam reći, apsolutno godine života. Što ste stariji, imate veći potencijal nastanka same bolesti i oboljenja, i kao što sam malo prije napomenuo, u žene su u puno većem riziku od muškaraca da razviju upravo samu anemiju. Dalje što moramo razmišljati, anemija kao takva često se događa radi trudnoće ili gubitka krvi zbog menstruacije. Teška menstrualna krvarenja često je uzrok anemije zbog nedostatka željeza kod žena u reproduktivnoj dobi, što je nama jako bitno za reći. Dakle, žene, specijalno menstruacija, ukoliko je obilna, može potencirati ovu vrstu problema. U nekim slučajevima ova vrsta anemije dolazi kao genetski predispozicirana, što znači da imate već genetski materijal u vama koji nažalost potencira razvijanje ove vrste bolesti i oboljenja. Dalje što morate razmišljati, apsolutno unutarnja krvarenja, određena medicinska stanja mogu uzrokovati unutarnja krvarenja, primjer uključuju čir na želucu, polipe u debelom crijevu ili crijevima, rak debelog crijeva i redovita upotreba određenih sredstava za ublažavanje boli kao što je aspirin, što može definitivno dovesti do krvarenja u vašem probavnom sustavu. Ajde, molim vas, o tome jako vodite mi računa. Dakle, problemi sa krvarenjem u probavnom sustavu. Još nešto morate razmišljati. Postoji jedna vrsta bolesti i oboljenja koja se naziva endometrioza. Vi kada govorimo o endometriozu, možete imati težak gubitak krvi tijekom menstruacije, možda čak i ne znate da imate endometriozu jer se javlja skrivena u području trbuha ili izvan zdjelice, izvan maternice, što je dakle jako bitno za reći. Još moramo apsolutno napomenuti određeni broj probavnih tegoba. Dakle, vi ukoliko imate određene vrste bolesti kao što se nazivaju Kronova bolest ili recimo ulcerozni kolitis, teške kronične bolesti u probavnom sustavu nama dakle blokiraju adekvatnu apsorpciju i proizvodnju i željeza i vitamina B skupine, što moramo dakle biti svjesni. Dakle, problemi sa probavom, postoji jedna vrsta infekcije koja potencijalno može blokirati adekvatnu proizvodnju vitamina B skupine, a to je infekcija kandidom, što je jedan od onih potencijalnih uzroka same vrste anemije. I moramo još dakle razmišljati o tome, ako imate problema sa bubrezima, vaš eritroprotein ili glikoprotein koji kontrolira proizvodnju crvenih krvnih stanica može biti isključen. Ako vaši bubrezi ne proizvode dovoljno, to može doprinijeti dakle samom razvitku anemije, čak i reumatoidni artritis i određene vrste virusnih oboljenja kao što recimo HIV virus može potencijalno razviti anemiju uslijed nedostatka samoga željeza.
Ovo su vam praktično glavni uzroci. Kao i uvijek morate voditi računa o tome. Potražite moje videozapise u kojima sam govorio više o simptomima kako izgleda anemija uslijed nedostatka željeza. Pa ako išta od ovoga imate i ukoliko primijetite simptome, naravno otići kod vaših medicinskih stručnjaka, provjeriti zapravo da li je ova situacija prisutna. Svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća videozapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašega zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod videozapisa da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i potpuno besplatno ćete postati dio jedne velike zajednice, moji dragi gledatelja, moji dragi pratitelja iz cijeloga svijeta, a ja kao i uvijek svaki dan ću vama dati nove zdravstvene informacije koje će poboljšati vaše zdravlje na potpuno prirodan način. Hvala što me pratite do druge teme, lijep i ugodan pozdrav! Moji dragi gledatelji, želio bih vas upoznati sa mojim Aura programima liječenja ovdje u mojoj ordinaciji. Ja vam zadnje 23 godine radim sa pacijentima iz cijeloga svijeta. Moja vam je uska specijalnost fizikalna radna terapija i rehabilitacija i prvih 9 godina moga radnoga vijeka sam radio u zdravstvenim ustanovama u Hrvatskoj i u inozemstvu. Međutim, 2009. godine na moju veliku želju otvorio sam svoju ordinaciju koja se danas naziva Aura Centar za liječenje i rehabilitaciju iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći zadnjih 13 godina u svojoj ordinaciji sa desecima tisuća ljudi iz cijeloga svijeta, razvio sam specijalne programe liječenja koje omogućuju vama trajno, sigurno i bez ikakvih nuspojava apsolutno liječenje vaših bolesti. Ono što vam ja radim danas u mojoj ordinaciji koristimo u liječenju najmodernije oblike fizikalne terapije i rehabilitacije što postoje. Ovdje iza mene možete vidjeti moju ordinaciju i nešto od mojih aparata koje ja koristim u radu sa mojim pacijentima. Ono što mene izdvaja od velike većine drugih zdravstvenih djelatnika je moja sposobnost da svima vama omogućim najbolje prirodne oblike liječenja. Dakle, vi kada dođete kod mene u ordinaciju, osim najmodernijih oblika fizikalne terapije i rehabilitacije, ja ću kompletno promijeniti vaš način života. Promijenit ću vašu prehranu, za vaše bolesti ću preporučiti najbolje dodatke prehrani koji će ciljano, jako brzo i trajno izliječiti vaše bolesti i oboljenja. Omogućit ću vam najbolje preporuke prirodnog tipa i svi vi koji gledate moj Aura Centar YouTube kanal, znate jedan mali dio onog moga znanja koji ja prenosim svojim pacijentima ovdje u ordinaciji. Pripremit ću vam najbolje oblike vježbanja i puno toga, jer svi vi želite vaše bolesti liječiti bez ikakvih nuspojava i ja sam praktično danas u stanju u mojoj ordinaciji izliječiti 90% najtežih kroničnih oboljenja što postoje ovoga tipa i što se naravno radi u mojoj uskoj specijalnosti, u mojoj praksi. I svi vi koji želite doći u moju ordinaciju i želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura Centar na ove brojeve telefona u Hrvatskoj ili me kontaktirajte na ove brojeve telefona iz inozemstva. Ja ću vas, drage volje, primiti kod mene u ordinaciju. Imamo izuzetno krasan smještaj za sve vas iz cijeloga svijeta. I svi vi naravno koji želite, dođite u moju ordinaciju. Sposoban sam na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenja i na kraju pružiti vam pristojan, zdrav život koji svi vi na kraju zaslužujete.